Dio svakako možete zamrznuti i koristiti u narednih mjesec dana. Ovo mi je baš super recept jer u stvari potrošite jako malo novaca, a dobijete vrhunski okus. Na kraju sam bio sretan što sam snimao jer mogu podijeliti s vama ovaj pristupačan recept. I ne pretjerujem tek tako, baš je poseban okus kao da je lisnato tijesto punjeno sa jako puno sira, a u stvari to uopće nije tako. Vodu zakuhati, pa dodati krumpir. Kuhati u ljuski oko 25 minuta. Provjerite da li je krumpir kuhan. Oguljen je kao što vidite težak oko 300 grama. Ostaviti ga da se suši, da iz njega ispari sva tekućina. Dovoljno je oko 7-8 minuta. Šesto grama glatkog tena brašna, 10 grama soli i 12 grama šećera. U drugu posudu dodati jedno cijelo jaje i jedan bjelanjak. Žumanjak spremite u hladnjak, trebati će vam pred kraj recepta. 1 decilitar suncokretovog tena ulja i nemojte smanjivati količinu ulja. 200 grama kiselog vrhnja. 1 paketić suhog digo kvasca, 7 grama. Krumpir je sada suh. Dodati malo istog brašna ispod i odozgora kako se ne bi lijepilo za posudu za vrijeme dizanja. Promjer je oko 60 cm. Dovoljno vam je samo 150 grama mliječnog namaza. Možete dodati u nedostatku i krem sir. Biti će naravno ukusno i bez njega, ali opcionalno možete po želji dodati i malo parmezana. Dati će specifičnu jačinu i intenzitet okusa sira. To može biti i onaj mali paketić već ribanog sira bilo kojeg proizvođača. Ostaviti 5 minuta na sobnoj temperaturi da se onaj rub tijesta zalijepi i ne odvaja. Nemojte koristiti nešto tanko za rezanje. Najbolje režite s tanjurićem kao i ja. Kao što sam rekao na početku, dio možete spremiti u duboko zamrzavanje za neki drugi dan. Premazati s onim žumanjkom kojeg ste sačuvali. Malo bilo kojih sjemenki. Peći odmah bez čekanja, 18 minuta na 200 stupnjeva s uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, pecite koju minutu kraće, ali do željene boje. Kratko ohladiti i spremno je za posluživanje. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i mnoštvo preporuka za baš velik broj raznovrsnih recepata i ideja s tijestom koje bi volio da probate.